Dobrodošli u nogometni klub Jarun. Znači, jedna partnerska lijepa priča koja živi već dugo, dugo godina. Domaći sam tu, živim tu evo 3 minute pješice od kluba. Pa evo, prije jedno 5-6 godina bili smo u 6. ligi, da mi neko rekao da ćemo dogurati do 3. lige i biti ekipa koja se bori čak i za vrh. Počeli smo malo ozbiljnije raditi i eto, uz pomoć ljudi koji su isto već dugi niz godina u ovom klubu, došli smo do 3. lige. Najveće zadovoljstvo u svemu ovome meni predstavlja to što kad se okrenem, kad igram, vidim tu većinu, velik broj svojih prijatelja i želio bih evo ovim putem zahvaliti na tome. Veliki zahval idu roditeljima čija djeca tu treniraju, koji se eto brinu tu, volontiraju, neki su redari, neki su rade na razlasu. Ja kao trener sam odrastao blizu ovoga kvarta na Vrbanima, ali danas živim ovdje, igrao sam dugo godina isto u ovome klubu i ponosan sam sa ovim dečkima sad, evo ga, pišemo povijesne trenutke za ovaj klub. Znači, ovaj klub se sad trenutno natječe u 3. ligi i to je najveći povijesni uspjeh kluba od kad je osnovan od 1921. I volim posebno istaknuti da je to uspjeh ovoga zasniva sa dečkima iz ovoga kvarta, iz zagrebačkog naselja. Voljeli bi izdvojiti ovdje i priču da je ovdje prvi put osnovana, odnosno da je početak Hrvatske države zasnovan u ovoj baraki, kako svi nazivaju, međutim ovo su sad klubske prostorije, znači prva povijesna tajna sjednica držana u ovome klubu. Eto, imam i ponuda drugih klubova, ali nikad nisam to htio prihvatiti, jednostavno ja sam tu evo najduže od svih ovih dečki i prošao sam s ovim klubom ono, znači, od stvarno najgorega do eto do ovog najboljega i eto, ne pada mi na pamet nikakve novci, ne mogu platiti ovo što mi sad imamo.